Medić, Kopić, ali... Like about that show. That's mad. Ovo je Milena. A ovo je Đuro. Žive zajedno u stanu u Zapruđu. Đuro rijetko izlazi. Jako im je lijepo zajedno. Kuhaju, jedu, piju čaj. Često gledaju televiziju i filmove. Imaju isti smisao za humor. Đuro je veliki prijatelj i uvijek kad Milenu nešto muči, sasluša je i utješi. Kad je ona na poslu, on se bavi svojim hobijima. Jako je kreativan i spretan. Kad se vrati, druže se. U zadnje vrijeme Đuro je dosta potišten. Nije jasno što mu je. Samo leži na podu i bulji u prazno. Milena ga je pokušavala razveseliti stvarima koje voli, ali bez uspjeha. To postaje veliki problem. On samo smeta. Izvalio se po cijelom stanu kao barikada. Teško se kretati po prostoru. Grozno je vidjeti nekog tako velikog u tom jadnom stanju. Milena ne zna što da poduzme i kako da ga pokrene. Brine se za njega kako zna i umije. Kako vrijeme prolazi, Milena se navikla i više ga niti ne primjećuje. Zaboravila je na njega, kao da ga nikad nije ni bilo.